97. 97 Veznici 4 Konjunktioner 4 Iako je televizor bio uključen, on je zaspao. Han er faldet i søvn, selvom fjernsynet var tændt. Iako je već bilo kasno, on je još ostao. Han blev der, selvom klokken allerede var mange. Iako smo se dogovorili, on nije došao. Han kom ikke, selvom vi havde en aftale. Televizor je bio uključen. Upriko tome, on je zaspao. Fjernsynet var tændt. Alligevel faldt han i søvn. Bilo je kasno. Uprkos tome, on je još ostao. Det var allerede sent, alligevel ble han. Dogovorili smo se. Uprkos tome, on nije došao. Vi hadde en avtale, alligevel kom han ikke. Iako nema vozačku dozvolu, on vozi auto. Selom han ikke har kørekord, kører han bil. Iako je cesta skliska, on vozi brzo. vejen er Iako je pijan, on vozi bicikl. Han er full, kører han on nema vozačku dozvolu. Uprkostome tome On vozi auto. Han har ikke noget kørekort. Alligevel kører han bil. Cesta er skliska. Uprkos tome, on vozi tako brzo. Vejen er glad, Alligevel kører han så hurtigt. On je pijan. Uprkos tome, on vozi bicikl. Han er beruset. Alligevel kører han på cykel. Iako je studirala, ona ne nalazi radno mjesto. Hun kan ikke finde et job, selvom hun har studeret. Iako ima bolove, ona ne ide kod liječnika. Hun går ikke til lægen, selvom hun har smerter. Iako nema novaca, ona kupuje auto. Hun köper en bil, selvom hun ikke har nogen penge. Ona je studirala. Uprkos tome, ona ne nalazi nikakvo radno mjesto. Hun har studeret. Alligevel kan hun ikke finde et job. Ona ima bolove. Uprko tome, ona ne ide kod liječnika. Hun har smerter. Alligevel går hun ikke til lægen. Ona nema novata, ona kupuje auto. Hun har ingen penge. Alligevel køber hun en bil.